Prekrasnina si planina. Dobro, mi smo vojska, a nismo oni političari koji znadu puno i dobro govoriti. Uglavnom nastojimo se pripremiti što mognemo najbolje na ovaj današnji svečani čin. Ja se zahvaljujem svima vama koji ste došli ovdje da budete svjedoci jedne ozbiljne ceremonije, jedne odluke broja ljudi koji su se i dosad borili za slobodu ovih prostora. Riješili su da uđu u jednu novu formaciju, pod jednu novu komandu, ali sa istim ciljem. Ciljem oslobođenja Bosne i Hercegovine. Stvarnog i pravog oslobođenja Bosne i Hercegovine i borba za prava, poslije toga prava muslimanskog i hrvatskog svijeta. Poslije svega onoga zla koje je se dogodilo sa ovim narodom koji živi ovdje, hrvatskim i muslimanskim narodom, HOS je riješio i došao na odluku. Ne samo da će se boriti da istjera četnike iz Bosne i Hercegovine i uspostavi pravu državu i stvarnu demokraciju, nego da zastupa temeljno interese hrvatskog i muslimanskog naroda. Da nećemo dati da više nitko gazi po malom hrvatskom i muslimanskom čovjeku Bosne i Hercegovine. Najjače oružje u našim rukama, a to je ljubav. Ljubav za malog pogaženog brata koji se ustaje i kaže cijelome svijetu, i Rusiji, i Americi, i Njemačkoj, Francuskoj i kako god hoćete. Dosta više gaženja. Mi priznamo sve zakone svijeta, ali ti se zakoni moraju slagati s našim interesima, interesima muslimanskog i hrvatskog čovjeka Bosne i Hercegovine. Ja se danas uopće nisam spremao na govor da bi ovdje vama govorio. Ovi ovdje ljudi u većini slučajeva su pripadnici bojne Sokol. Oni su i sad pripadnici bojne Sokol, ali bojne HOS-a. Vi ste za njih čuli. To su ljudi koji su se borili za slobodu Čapljine, pa i tako cijele Bosne i Hercegovine. Oni više vjeruju u HOS nego ništa drugo. I HOS niti njih, niti će koga iznevjeriti. HOS će kazniti sve one koji štete hrvatskom i muslimanskom čovjeku u Bosni i Hercegovini. Mi se i sad i još od prije obračunajemo sa četnicima. To nije bila naša volja. Željeli smo slobodu, mir i blagoslov. Oni su nam natovarili rat. Svatko je mogao vidjeti da su oni tehnički bili jači. Ali svatko će vidjeti da ćemo mi pobijediti. No poslije naše pobjede koja mora biti pobjeda hrvatskog i muslimanskog čovjeka u Bosni i Hercegovini, mi ćemo i dalje ostati za dom spremni. Jer je se negdje pokazalo da nije bilo dovoljno odbaciti srbo-četničku bandu. Da je se
se naslikao netko drugi sa nekakvim našim simbolima, ali nije djelovao i ne djeluje u našim interesima. Ovdje se prolijeva krv pripadnika HOS-a, HVO-a, zeleni baretki TO-a i tako dalje. Ta krv ne smije biti uzaludna. Ona mora biti temelj stvaranja jedne pravne i slavne države. Dakle, to je ono što pozdravim. Možda sam za početak govora trebao pozdraviti se ovdje, imamo velikih gosta iz svih krajeva Hrvatske, ali bi vjerovatno nekoga zaboravio, nitko mi nije dao spiska, nismo dakle bili tako spremni, ali ja i sve pozdravljam. Imamo ovdje i predstavnike jedinica vojske TO-a ili BiH i kako se već zove, oružane snage Bosne i Hercegovine. Budući da smo i mi oružane snage i elitne jedinice vojske Bosne i Hercegovine, dakle ista smo vojska, odnosno isti su nam ciljevi i dakako radit ćemo i zajedničkim snagama istjerati četnike preko Drine. Mi danas HOS ima snagu da učini taj posao, dakle da oslobodi, očisti Bosnu i Hercegovinu. Stoga mi poručujemo svim Srbima da se okanu i ne zadaju nam belaja, da prestanu sa silovanjem naših ženskih, ubijanjem i muških, ženskih i stvaranjem tako pokolja kakav oni stvaraju sada po Bosni pa i Hercegovini. Mi im preporučujemo da se što brže spakuju i da idu preko Drine. Tek posle toga kad odu preko Drine, onda ćemo možda moći razgovarati. A dotle razgovora nema. Mi ne damo nikakve podjele Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina je naša domovina. To štitimo svojom krvlju i štitit ćemo. Padali su naši borci, nažalost možda će još padati naroda Bosne i Hercegovine. Prihvatit ćemo i onaj treći narod, ali samo ako onaj treći narod, neću spominati ime, vi probajte pogoditi koji to, već je prihvaćen ako i kao mi, Hrvati, muslimani, zgrabi Kušku ili Čekić i skupa s nama ide u oslobođenje Bosne i Hercegovine. Ja vas sve skupa molim, bezvezno da li ste Kosu, HVO ili gdje, da budete za dom spremni. Mi smo uvijek govorili od prvog dana do danas i mnogo koje čega je napisano, da ne smatramo da smo nimalo bolje pripadnika HVO-a. Mi smo govorili da nam ne odgovara politika podjele Bosne i Hercegovine. Ne odgovara nam da na čelo naših formacija stanu ljudi koji nisu ljudi, koji nisu bili ljudi juče i nisu i danas, neće biti sutra. To su ljudi koji su uvijek radili protiv hrvatskih narodnih interesa. Ovaj put, oni ne samo da rade protiv hrvatskih narodnih interesa, nego oni rade i protiv muslimanskih narodnih interesa. Dakle, rade protiv nas. A kad je riječ o vojski HVO-a, mi pozivamo u naše redove, jer HOS je legalna vojska Bosne i Hercegovine. HVO je paralelna formacija. Ali mi uglavnom pozivamo što da smo jači i da možemo izvršiti našu svetu dužnost.
a to je do konca ove godine da očistimo Bosnu i Hercegovinu od srbo-četničke bande. I to ćemo i učiniti. Molit ćemo Boga i držati pušku u ruci i biti za dom spremni.